U nuklearnom su dobu ljudski pogledajte što je potrebno za izbacivanje. Izbacivanje. Od početaka borbenih zrakoplova postoji potreba za sustavom spašavanja od oštećenih letjelica. Potkraj Prvoga svjetskog rata pojavili su se prvi padobrani. Dotad nije bilo mogućnosti bijega iz zapaljena zrakoplova. Do 1920. i 30. padobrani su postali standardnom opremom svih borbenih zrakoplova. Pilot je mogao jednostavno iskočiti iz zrakoplova i potegnuti konopac za otvaranje padobrana. Bliske zračne borbe u Drugom svjetskom ratu dokazale su nužnost spasonosnih padobrana. No unatoč mnogim primjerima uspješnog spašavanja padobranom, pojavili su se problemi vezani uz povećanje brzine zrakoplova. U Drugom svjetskom ratu brzine su se zrakoplova počele sve više povećavati i nešto je bilo potrebno da pomogne pilotu izvući se iz zrakoplova u slučaju opasnosti. Do Drugog svjetskog rata bilo posve razumno, jednostavno odbaciti poklopac pilotske kabine i bočno iskočiti zajedno s padobranom. No kod većih brzina snaga vjetra drži čovjeka u kokpitu. Vjetar mu sprečava iskakanje i zadržava ga. Treba mu više vremena da se izvuče iz letjelice. Ako zrakoplov pada blizu tla, a to su najopasniji položaji, vrijeme potrebno za izvlačenje iz aviona može biti nedvojbeno odlučujuće. Čak i kad se pilot uspio izvući iz pilotske kabine, kokpita, velika brzina lovca izazivala još jednu teškoću. Pilot je vrlo teško izbjegavao udarac u rep. Problemi spašavanja i dalje su se pogoršavali zbog porasta brzine zrakoplova. U jesen 1944. saveznički su lovci počeli sretati ove neobične nove njemačke lovce strelastih krila. Bili su to prvi mlazni raketni lovci na svijetu. Velike brzine novih mlaznih lovaca još su više otežale spašavanje pilota. Njemci su počeli raditi na novom rješenju, izbacivom sjedalu. Zamisao je izbacivog sjedala bila hitnuti pilota iz zrakoplova dovoljnom brzinom da izbjegne rep. Sjedalo koje ovdje vidimo razvijali su za bombarder Messerschmitt 264, a nisu ga uspjeli dovršiti prije kraja rata. Prije kraja rata prva su primitivna izbaciva sjedala ugradili u prvobitne mlazne lovce, kao što je bio njemački Heinkel 162. Rad na izbacivim sjedalima počeo je i u Britaniji i u Sjedinjenim Državama posljednjih ratnih godina. Jedan je od središnjih problema u konstruiranju prvobitnih izbacivih sjedala bilo ljudsko ustrojstvo. Može li pilot izdržati strahoviti gravitacijski udar izbacivanja? Može li izdržati goleme sile vjetra? U Engleskoj je tvrtka Martin Baker prednjačila u izradi prvih sjedala. S inženjerskog stajališta izbacivao je sjedalo razvijeno prilično brzo i ubrzo smo mogli ponuditi brzine i ubrzanja nužno za izbjegavanje avionskog repa prigodom vrlo brzog poniranja. Ali nevolja je bila u tome što nitko nije znao kako će ta ubrzanja djelovati na čovjeka. Nitko još nikad nije bio izbačen ovako. Svi su uključeni, učeni ljudi, liječnici, no nitko nije znao što će se dogoditi. I tako su potražili dobrovoljca koji će uistinu sjesti u to sjedalo. Javio se čovjek imenom Benny Lynch. On je zapravo radio na ovom problemu i pomogao u izradi uređaja koji će sada sam iskušati. To je kao kad čovjek sebi podiže vješala. Iza izbacivog sjedala nalazila se cijevasta puška za izbacivanje. Ovaj se sustav sastojao od niza teleskopskih cijevi koje su sadržavale mali eksplozivni naboj. Prilikom aktiviranja naboj bi ispalio sjedalo iz zrakoplova.
Ova su prvotna sjedala bila neugodna za kralježnicu, što je Benny Lynch otkrio uz bolove. Otkrili su da je ubrzanje preveliko. Stopa podizanja ili stopa primjene ubrzanja bila je prebrza. Događalo se da se kralješci u kralježnici nabijaju jedan na drugi, kao vagoni kad ih gurne lokomotiva. Ovo je sudaranje uzrokovalo oštećenja kralježnice. Sir James Martin pokrenuo je pomna inženjerijska proučavanja ljudske kralježnice. Da bi izbjegao jake udarce prigodom izbacivanja, zamislio je novi sustav. Ispaljivalo se nekoliko manjih naboja umjesto jednoga većega. I tako umjesto jednoga snažnog udarca primijenili smo 3 progresivna ubrzanja, koja su omogućavala kralježnici da se stisne bez nabijanja kralježaka jedan u drugi, što je uzrokovalo ozljede. Pošto je to učinjeno, oporavio se i Benny Lynch. Tko je pak uređaj mogao iskušati bolje od čovjeka koji je s njim imao teškoća? I tako se Benny opet odvažno prijavio i odletio u zrak na uređaju. Naposljetku su postigli pravo ubrzanje potrebna za izbjegavanje repa zrakoplova. U ljeto 1946. program izbacivog sjedala s pokusa na tlu prelazi na zrakoplov. Pomno motrite. U posebnom ostražnjem kokpitu Lynch se priprema da ispali sebe van drugi put. Kad sjedalo izleti iz zrakoplova stabilizirajući, kočni padobran sprečava preokretanje sjedala u zraku, otvara se i potom izvlači padobran s sjedala. Normalno se upotrebljava samo kočni padobran. Padobran spušta sjedalo polako radi izbjegavanja oštećenja sjedala tijekom ovih pokusa. Sada Lynch ima vremena da se oslobodi sjedala. Gledajte ispod bijele kupole i vidjet ćete Lynchov osobni padobran kako se otvara dok on pada sam. Uspjeh prvih izbacivih sjedala Martina Bakera nije bio usamljen. U kolovozu 1946. narednik Larry Lambert izbačen je iz lovca P-61 ratnog zrakoplovstva Sjedinjenih država. Sljedeće godine obavljen je prvi uspješni pokus u Sovjetskom savezu. Pod kraj 1940-ih svi su novi mlazni lovci bili opremljeni izbacivim sjedalom. Novi se izum pojavio baš u pravom trenutku. Korejski rat prvi sukob u kojem su prevladavali mlazni lovci i u njemu su prvi put široko primjenjivana izbaciva sjedala u borbi. Američki piloti koji su letjeli na lovcima F-86 Sabre uhvatili su se u koštac s kineskim i ruskim pilotima u lovcima MiG-15. Korejski rat upozorio na niz problema oko konstrukcije izbacivog sjedala. Prvobitna su sjedala bila konstruirana samo za izbacivanje pilota iz zrakoplova. Nakon izbacivanja pilot se morao osloboditi sjedala, skočiti naprijed i otvoriti padobran. No nakon izbacivanja mnogi su piloti bili ošamućeni ili ozlijeđeni pa se nisu mogli osloboditi sjedala. Nužno je bilo automatsko sjedalo. Za konstrukciju izbacivog sjedala temeljni je zahtjev da vrijeme između potezanja ručice za izbacivanje i otvaranja padobrana bude što kraće. Samo kad čovjek sigurno visi ispod padobrana možete biti sigurni da će preživjeti opasnu situaciju. Stoga su utrošeni mnogi sati inženjerskog rada u razvoju automatskog mehanizma na izbacivom sjedalu, koje neće samo izbaciti čovjeka iz zrakoplova i neće samo aktivirati kočni padobran, nego će ga automatski odvojiti od sjedala i umjesto njega aktivirati njegov padobran.
Zato što je novi sustav izbacivanja pomogao pilotu da se izvuče iz sjedala, izbacivanje je na malim visinama postalo sigurnije. Novi naraštaj izbacivih sjedala uveden je u opremu do sredine 1950-ih. Sve veće brzine zrakoplova i dalje su zabrinjavale konstruktore izbacivih sjedala. Potkraj 1950-ih novi su borbeni avioni mogli probijati zvučni zid. Američko ratno zrakoplovstvo bilo zabrinuto može li pilot preživjeti izbacivanje u uobičajenom sjedalu pri takvim brzinama. Stoga je počeo rad na izbacivom sjedalu s kapsulom za novi nadzvučni bombarder B-58 Hustler. Kapsulno sjedalo Stanley za B-58 sagrađeno je na osnovi konvencionalnog izbacivog sjedala, ali sustavu je dodana posebna balistička ljuska radi pilotove zaštite. Prije izbacivanja član bi posade zatvorio kapsulu. Ova je kapsula pružala letačima visok stupanj zaštite, čak i pri nadzvučnim brzinama, ali imala je i nedostataka. Bio je to vrlo složen sustav. Bio je i težak. A obično se od 10 proizvedenih izbacivih sjedala samo jedno upotrebljava u nevolji. To znači ako imate težak sustav u jednom zrakoplovu, u 9 zrakoplova nosit ćete veliko opterećenje koje vam nije potrebno. To će utjecati na učinak. To će utjecati na teret bomba ili onoga što već mogu nositi. Otkriveno je i da se izbacivanja obično ne događaju pri vrlo velikim brzinama. Ako na avionu nešto pođe po zlu, najprije se smanji brzina, osobito ako se slomi ili otpadne krilo. Avion vrlo brzo usporava, pa je tako broj izbacivanja pri brzini iznad 1100 km/h vrlo malen. To je samo dio 1%, pa je stoga nepotrebno razvijati takvu vrstu tehnologije. I tako je ova vrsta sjedala odbačena. So that type of seat went away. 1960-ih ratno zrakoplovstvo Sjedinjenih država krenulo je drugim smjerom u konstrukciji novog sustava za spašavanje za nadzvučni lovac jurišnik F-111. Cijeli je prednji dio kokpita tvorio zasebnu kapsulu koju se moglo izbaciti iz zrakoplova u slučaju opasnosti. Modul za posadu lovca F-111 tvori dio prednjeg dijela trupa. Sastoji se od pilotske kabine pod tlakom i stabilizacijske rukavice. Kapsula lovca F-111 najsloženiji je sustav spašavanja dosad konstruiran i još je u uporabi. Kako pokazuju ove snimke pokusa, i ona je patila od iste mane kao i kapsula za B-58, od prevelike težine. Sustav za F-111 posljednji je kapsulni sustav za izbacivanje koji je ušao u upotrebu. Umjesto na nj, ratno se zrakoplovstvo usredotočilo na usavršavanje konvencionalnih izbacivih sjedala. Izbacivanje je uvijek bila škakljiva stvar, a 1960-ih bilo je osobito rizično na malim visinama. Nadalje, izbacivanje pri malim brzinama, kao što su ona odmah nakon uzlijetanja, opasna su jer padobran ima malo vremena za otvaranje ili ga uopće nema. Bilo je potrebno stvoriti sustav izbacivanja koji će spasiti pilota bez obzira na malu visinu i malu brzinu. Nazvali su ih izbacivim sjedalima 0-0, što znači da djeluju i pri nultoj visini i nultoj brzini. Prvo izbacivanje čovjeka sa sjedalom 0-0 iskušao je Martin Baker 1961. Promatraju ga predstavnici svjetskog tiska i promatrači iz Sjedinjenih država. Dodi Hay povukao je štitnik za lice. To je izazvalo izbacivanje na visini od 90 metara. Odlučujuća inovacija u sjedalu 0-0 bio dodatak rakete ispod sjedala. Pošto bi pilot bio izbačen izvan aviona, upalio bi se raketni motor i podigao pilota na dovoljnu visinu s koje može normalno djelovati padobran. Ovu vrstu sjedala s osobitim su zadovoljstvom dočekali mornarički piloti koji su se suočavali s osobitim rizikom nezgoda zbog zakazivanja motora prilikom katapultiranja. Da bi uvjerio mornaričke pilote u prednosti novog sjedala, Martin Baker sagradio je poseban ispitni uređaj koji su lansirali s nosača zrakoplova.
Nije nikakvo iznenađenje što su Bakerova sjedala postala stalnom opremom zrakoplova američke ratne mornarice, uključujući i najnovije mornaričke letjelice kao što je F-18 Hornet. Sjedala 00 koja proizvode tvrtke kao što su Martin Baker u Britaniji, McDonnell Douglas i Stencil u Sjedinjenim državama postala su osnovnom opremom zamalo svih sustava spašavanja na suvremenim lovcima. Pogledajmo sada kako djeluje izbacivo sjedalo. Kad ulazi u zrakoplov, pilot zakopčava i pričvršćuje niz veza za letačko odijelo. Prilikom izbacivanja, ove će veze pridržavati pilotove udove i povući pilota natrag u pravilan okomit položaj. Za aktiviranje sustava većina suvremenih izbacivih sjedala ima prsten između pilotovih nogu ili ručice na naslonima za ruke. Starija sjedala iz 1950-ih aktivirala su se preko štitnika za lice i ramena. No za njegovo navlačenje trošilo se dragocjeno vrijeme, a to je bilo i teško učiniti kad bi avion izmaknuo nadzoru. Nakon povlačenja ručice za izbacivanje naglo se odvija cijeli niz radnji. Veze oko pilotovih ramena pritežu ga u naslon sjedala. Tako se smanjuje rizik ozljeda pilotove kralježnice. Privlače i ruke i noge u sjedalo da bi spriječili njihovo udaranje u dijelove pilotske kabine kad počne izbacivanje sjedala. Postoje 3 načina izbacivanja sjedala kroz poklopac kabine. Na nekim letjelicama eksplozivni naboj izbija van poklopac. Na drugim eksplozivna vrpca u samom poklopcu razbija plastiku. Kod nekih pak, konstrukcija sjedala izbacivo je sjedalo dovoljno snažno da samo probije put kroz debeli pleksiglas. Nakon potezanja prstena potrebne su samo 2 sekunde za izbacivanje pilota iz zrakoplova. Pošto se sjedalo oslobodi kokpita, uključuje se raketni motor, poslije toga slijedi odlučujuća padobranska faza. Najprije se oslobađa mali padobran za kočenje i stabilizaciju. Ovaj padobran sprečava prevrtanje sjedala. Nakon dovoljnog smanjenja brzine, sjedalo automatski oslobađa pilota veza i on se odvaja od njega. Nakon odvajanja od sjedala počinje otvaranje glavnog padobrana. Suvremeni je sustav za izbacivanje više od pukog padobrana. U slučaju padanja u vodu sadrži opremu za plutanje i preživljavanje. Današnji su ruski zrakoplovi opremljeni suvremenim izbacivim sjedalima K-36, koja su u biti slična onima što ih rabe europski i američki lovci. U vrijeme zrakoplovne izložbe u Parizu godine 1989. jedan je MiG-29 izgubio snagu motora pošto je udario u pticu. Avion je bio na manje od 150 metara iznad tla, gubio je snagu i letio prema mnoštvu. Pilot je uspio okrenuti nos prema dolje i izbaciti se u doslovno posljednjoj sekundi. Pogledajmo to na usporenoj snimci. Pilotov se padobran jedva uspio posve otvoriti, pa ipak je pilot odšetao s mjesta nezgode, što je istinsko priznanje konstrukciji suvremenog izbacivog sjedala. Malo je izbacivanje neugodnije od onih naglavačke, što je otkrio i satnik u Marincima John Walsh tijekom borbenog leta u pustinjskoj Oluji. Njegov je Harrier pogođen iračkom protuzrakoplovnom raketom i oteo se nadzoru. Bio je to uistinu žestok doživljaj. Pogođen sam na svojemu 39. borbenom letu drugog dana kopnenog rata. Okrenuo sam se prema jugu preko savezničkog teritorija prije nego što sam iskočio. Pokušavao sam skrenuti na uzletište koje smo nedavno pregazili. Na kraju sam izbačen na visini od 270 metara na glavačke. Vjerujem da je Stencilovo izbacivo sjedalo na ovom zrakoplovu najbolje na svijetu. Sustav u letjelici zna njezin položaj u prostoru te usmjerava sjedalo tako da ne padate dolje na zemlju. Izletio sam bočno iz aviona i padobran se odmah otvorio. Tu je zapravo balistički uređaj koji poput eksploziva odmah širi poklopac kabine. Odmah se otvara padobran i niste ni trepnuli okom, a već visite ispod njega.
Čim sam izbačen, odmah sam podignuo glavu radi ispravnog položaja kralježnice. Nakon toga sjećam se bljeska. Onda sam vidio plamen između nogu kad mi izbacio raketni motor. Osjećao sam kao da mi 100 ruku trga letačko odijelo od snažnih zapuha vjetra. Potom sam osjetio da se padobran otvorio. Otvaranje vas prilično prodrma, vidio sam sve zvijezde. Nakon samo 1,5 sekunde visio sam ispod padobrana. U sebi sam mislio kako krećem na put i nadao se da će sjedalo funkcionirati. I funkcioniralo je. Udario sam o tlo. Srećom je pijesak bio mekan jer prilično sam snažno bubnuo. Ustao sam i potrčao prema jugu. Osjećao sam zahvalnost prema sjedalu. Htio sam se vratiti i uzeti ga, ali ipak sam ga morao ostaviti tamo. Sadašnja su se izbaciva sjedala pokazala izvanredno djelotvornima, no sve bolje performanse suvremenih lovaca kao Saabova Gripena, što ga ovdje vidimo, potiču razvoj još savršenijih izbacivih sjedala. Izbaciva sjedala ulaze u računalno doba. Sjedalima se dodaju mikroprocesori koji određuju najpovoljniji kut za usmjeravanje sjedala, pošto se oslobodilo pogođenog zrakoplova. Ova nova sjedala prolaze kroz stroge pokuse na posebnim, vrlo brzim raketnim sanjkama. Najnovija izbaciva sjedala uistinu nastoji izvući pilota bez obzira na to pod kojim je kutom izbačen. Zrakoplov vjerojatno ne leti ravno i vodoravno, nego se zapravo okreće, pa ga uređaj za izbacivanje mora izgurati na dovoljnu visinu da mu pruži priliku za preživljavanje. Suvremena izbaciva sjedala dodala su odlučujuću mjeru sigurnosti opasnom poslu letenja na današnjim ratnim zrakoplovima. Uspješnost sadašnjih sjedala pruža pilotu bitan osjećaj sigurnosti kad se pojavi nužda za izbacivanje.